nje nema. Zašto sam ja to počinio? Zašto? Što sam htio? Što? A baš ko da sam htio dijete. Jest. Sve oko mene je izdisalo. Mamurnu sapu, orgije, bluda, razvrata, svaka čaša, svaka cigareta, svaki susret, sve je bilo začinjeno tim cinizmom. Bili su razgovori, upadice, doskočice o aferama neznanih kavalira koji oplodiše 2 kontinenta i zavedoše 2 rase, pa o huanskoj velevlasti što se opirala na Trojnom savezu velegradskih kokota, o njihovoj velesnazi što u jednoj godini potopi 3 flote nevinosti, u jednom mjesecu osvoji 3 obiteljska teritorija i u jednoj noći hametom porazi jedno neprijateljsko krilo, potjeravši u bijeg čopore šampanjca. Ma bili su tek razgovori. Začinjali smo svoju svakidašnjost paprom i žeđali smo sve više i više. Živci su otupljivali i postajalo je premalo. I premalo je ostajalo i vina i papra. Moji živci otupiše sasvim i pošao sam na djelo. Stvoriti nešto. Ni iz čega, iz ničega. Nešto skandalozno, nešto satansko, nešto avantirsko, nešto što će treknuti, što će udariti, što će prasnuti. Želio sam dijete. Htio? Ti. Hoćeš li se sad smijati ti? Ili si ti savjest? Ti. Učeni čovjek. Sad govori. Prestani biti upitnik. Uspravi se.